čemu je treći evropski filmski događaj i prvi u kalendaru pred Kanski u maju i venecijanski u septembru specifičan, pitam ovog jutra hrvatskog glumca, opet glumac Leona Lučeva, koji se nalazi u Berlinu, gdje će biti prikazan film Disco Boy, francusko-italijansko-poljsko-belgijska koprodukcija u režiji Giacoma Abruzzea. Leone, dobro ti jutro i sad mi dođeš kao specijalni izvještač iz Berlina. I hvala ti na tome, honorar ćemo ti poslati za koji dan. Dobro jutro, se čujemo? Prvo honorar. E, ovo su glumci, ovo su glumci. Znači, čuješ odlično, čuješ odlično, je li tako? Čujem odlično, jer sam nagluh, ali baš čujem odlično. Majo vas. Majo nas, dobro, dobro. Kako je u Berlinu, kada ste stigli? Po stvari stigli smo juče, iznimno toplo, dakle 10 stepeni. Ugodno, kako smo u privatnom aranžmanu, još nismo ušli u festivalski moment. Dakle, u prilogu prije tvog uključenja pomenuli smo da je festival otvorio ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski. Berlin jeste poznat po tome što je politički angažovan, inače ima za cilj da osvješćuje na određene teme, ali da li po tebi je to pretjerivanje sa politikanstvom i ne samo zbog govora Zelenskog, nego nekako čitav taj koncept otvaranja ceremonije čini mi se više nego ikada bio u političkim agendama određenih zemalja i pretvorio se u niz političkih govora? Pa gledaj, živimo u vremenu u kojem živimo. Ne živimo u nekom drugom vremenu. Rat je oko nas, nasilje u Iranu je nad ženama tu i u stvari ukoliko je ovo mogućnost nekog stava ili neka komunikacija koji će se čuti i gdje postoji prostor koji će se čuti na cijelom svijetu, meni je okej da se uzme. Sad samo je pitanje ko od nas dijeli koje je stavo. A da li se na neki način šalje indirektno poruka autorima da za njih, kada govorimo o nagradama, neće biti mjesta ukoliko nisu politički angažovani? Da li stičeš takav dojam? Pa mislim, Berlin je uvijek bio politički angažman za zadnjih 20 godina, tako da postoje festivali koji jednostavno se bave određenim temama i određene teme su im prioritet, jer je to festivalska politika. Cannes je jedno, Berlin je drugo, Venecija je treće, dakle... Da. Ti sam u svakoj prilici govoriš o nacionalizmu svake vrste, kao i to da umjetnost ne može biti nacionalna niti religiozna, već samo slobodna, i to dokazuješ pošto radiš u svim krajevima naše nam bivše velike države. Ja ne govorim o nacionalizmu, ja baš govorim protiv nacionalizma. Mislim, pitanje svakog umjetnika je identitet, jer kao umjetnik ga moraš imat, a u stvari umjetnost ga moraš gubiti. Moraš ga gubiti u stvari da bi komunicirao s ljudima, to znači što dublje uđeš u sebe, to će jednostavno tvoj rad imati i komunicirati s više ljudima. Znaš kako mi je neobično, jer u stvari ja govorim i onda sebe čujem u slušalicu i onda imam osjećaj kao da sam u duplo. Sve te mi čujemo, to je najvažnije. Sa što ti sebe čuješ duplo, uopšte nije važno. Koji je ovo Berlin tvoj, peti ili šesti? Koliko puta si bio? Meni je ovo šesti put u Berlinu. Bio sam 5 puta u competitionu, jednom u forumu i nekako mi je stvarilo homely festival. Baš juče smo supruga i ja stigli i pričamo kao wow, prvi put smo zajedno u Berlinu, kao kakav nam je osjećaj, a kakav je osjećaj nam je kao da smo iz jednog grada se prebacili u drugi i sve je okej, sve je normalno. Lijep je Berlin.
Molim? Vrati slušalice bolje. Kakva je atmosfera s obzirom na to da poslije dvije godine pandemije znamo kako se festival odvijao bez glamura, bez zvijezda na crvenom tepihu, bez i mnogo publike? Da li je to sad opet onaj stari Berlin? Pa gledaj, stari Berlin, od starog Berlina je bio Dieter Košnik. Sada se promijenila ekipa, osjeća se malo drugačija atmosfera. Atmosfera je malo više casual, barem ovo ja sreo, a to je deskot festivala na aerodromu. Kad sam trebao to da me prebace. Ali osjeća druga vibra, a kažem, za jedno par dana ću biti puno pametniji i mudriji, pa ću moći pričati o svom filmu i o festivalu. Da, tvoj film se zove Disco Boy. O čemu se radi? Kakva je toliko produkcija? Kako si došao uopšte u tu priču? Pa ja sam 2019. godine u Cannesu sreo Giacoma Abruzzese, koji je redatelj tog filma, i počeli smo neke razgovore da bi voljeli raditi zajedno. Tema mu je divna i ja još nisam pogledao film, ali mi je negdje bio bitan rad s njim, i prva stvar, to mi je prva uloga na francuskom. Druga stvar, ovo je projekt koji nije nikakva koprodukcija sa bilo kojom balkanskom zemljom. Sniman je u Parizu. Bavi se... Ajde ga pogledam pa da pričam o filmu. Ono kako sam ga ja doživio je u stvari neka reakcija umjetnika na svijet u kojem su rati korporacije, neki vodiči ovog sustava. Ali volio bi da nakon gledanja filma bude mudri, pošto je rađen iz tri dijela. Ja sam prvom i u zadnjem. U stvari igram zapovjednika u legiji stranaca kroz kojeg glavni junak prolazi obuku, i sretnemo se na početku i na kraju, u stvari u dijelu kad ga vodim kroz obuku i na kraju kad se on vrati u Pariz. Franc Rogowski igra glavnu ulogu. Tu su još baš internacionalna ekipa. Osim Franca, tu je i Leticia K. iz Francuske, Robert iz Poljske. Baš smo neka Matteo Olivetti iz Italije. I neka je super ekipa. Smo zbunili gledalce, ovi kadrovi koji idu dok ti pričaš, što su inserti iz tvojih ranijih filmova. Jedan od njih je i ovaj koji upravo gledamo i koji je nagrađen, ja mislim, upravo u Berlinu. Da li ima hrvatskih filmova ove godine na Berlinaleu? Koliko ja znam, ima nekoliko koprodukcija i dvoje glumaca. Šta je sa tvojom rediteljskom karijerom? Pa ja sam imao kratki film koji je bio prije 5-6 godina na Lokarnu. Prošle godine sam režirao 5 epizoda serije Dug moru. A sada u suradnji sa Oljom Runjić pripremam prvi dugometražni. I u Šibeniku supruga i ja radimo sa radionice iz koje postoji mogućnost da izađe film. Leone, ja ti se zahvaljujem. I evo na kraju, pošto naša prva tema ove emisije je bila kako danas odrastaju djevojčice i zašto žele da što prije postanu žene. Ti imaš već dvije odrasle ćerke i jednu koja je još uvijek praktično beba. Kakav je tvoj stav? U kojem pravcu danas treba vaspitavati djevojčice da bi izrasle u jedne zrele i kvalitetne osobe? Pa znaš šta? Problemi s kojima se suočavamo kreću od toga kada ideš u dućan kupiti robicu, pa ti neko kaže ovo je za dječaka, ovo je za djevojčice. I ti bi odmah to stero u neku stvar. Onda dođeš kod igrača kada ti kaže, juče mi je supruga rekla kad je kupovala onaj jastuk trudnički.
onda je prodavačica pitala jel nosite dječaka ili djevojčica. Jer u stomaku, pa će onda nositi. Dakle, kreće nešto jako, jako rano. I u toliko detalja u koji se suočavaš, pogotovo kad imaš malu curicu 4 godine, moraš biti budan da informaciju koju ona prima ti transformiraš u onu koju po tebi ona treba dobiti. I da je na jedan način pokušaš ne zaštititi, ali u nekim momentima i zaštititi, a s druge strane da je daš neki odgoj, stav, sigurnost u to što ona je. Što neminovno sutra možda i neće biti curica, možda će se odlučiti da bude dečkić ili će imati neki svoj svijet i moje je da to podržim i da bude muzu. Da li si uspio u vaspitanju starijih ćerki? Da li misliš da si u tom dilu roditeljstva uspio? Pa ono što je meni vrijedno, što ja sa svom mojom djecom imam dobru komunikaciju. Kad kažem dobru komunikaciju, možemo pričati o svemu, o dubokim temama, o intimnim temama, o problemima. I u datim momentima kada imaju problem mogu biti ogledalo. To znači da od informacije koju dobiju možemo zajedno stvoriti nešto što je poticajno za njih da idu dalje. Razumiješ, ako hoćeš konkretan primjer, čerka mi je uprimjenjena, ima neku, bavi se fotografijom, radi završni rad, je profesorica rekla da ona ne vjeruje u taj rad. I meni je to bilo fenomenalno. I ja sam u stvari mojeli rekao, evo gledaj, prva škola, ti moraš vjerovati u svoj rad. Jer niko na ovom svijetu neće vjerovati u tvoj rad, osim tebe same. Jer ga ti kreiraš. I super je da oni ne vjeruju, jer ti moraš vjerovati za početak i ti ga trebaš ispurati do kraja. Da. Leone, hvala ti. Želim sreću sutra na premijeri. Mi se svakako čujemo. Pozdrav za tvoje djevojke i hvala ti na uključenju. Majo, hvala vama na pozivu. Svako dobro. Žao mi je što se nismo čuli par dana prije kad sam i vidio film i ušao u festival. Ovako nekako sve govorim iz glave.